Što se tiče slučaja Barbarić i afere Plin za cent, sada kada je gospodin Barbarić konačno vidio da je ipak u nemilosti Andreja Plenkovića, možemo mu poručiti samo jedno. Još uvijek nije kasno za tvoje moralno iskupljenje. Pjevaj, Frane, pjevaj. Za dobrobit Republike Hrvatske i svih građana, povuci ih sve sa sobom. Do samog vrha koji je od početka bio upleten u cijelu aferu i koji je najviše odgovoran. Pjevaj, Frane, pjevaj. Ima vremena i za tvoje moralno iskupljenje i za pomoć svim građanima Republike Hrvatske. Mislite li da će propjevati, kako vi kažete? Nadam se da će konačno shvatiti i kada je pružao ruku ministru Malenici, kada se još nadao da će zbog činjenice da ih sve drži u šaci jer su svi međusobno povezani biti zaštićen, sada kada vidi da to ipak nije slučaj i da ne može spasiti sebe, da će barem spasiti Hrvatsku od ovakve vlasti. Pjevaj, Frane, pjevaj, jedva čekamo da čujemo tvoju melodiju. Hoćemo još samo molim se oko...